Danas radimo jedan eksperiment. Ovo tu predstavlja dijete s poteškoćama u razvoju. Ovo tu predstavlja njegov oslonac, nas roditelji. Da vidimo što će se desiti kad taj oslonac maknemo. Da, teško je i mi roditelji djece s poteškoćama u razvoju često krivo procijenimo koliko dugo možemo funkcionirati na 110%. Jedno je što srce želi, a drugo je što tijelo može. Da, ne bih ovaj video radio da nisam proveo mjesec dana u centru za kralježnicu na rastezanju, na elektroterapijama i sunčanju pod infracrvenim svjetlom, kak picek. Ovo je moja kičma, velika kifoza kralježnice. Ovaj tu dio dolje je problem. Ne treba od ljudi očekivati da će poduzimati bilo kakve pametne i preventivne korake glede zdravlja, tak dugo dok ne bude prekasno, jer svi smo takvi. Ali ponavljanje je majka učenja, pa ako od mene čujete, čuvajte si kičmu, možda ju i budete. Normalan, tipičan život s problemima kralježnice je noćna mora, a kamoli onda loša kičma kod roditelja djece s poteškoćama u razvoju. Petar nam raste, prešao je 10 kila, nije to više štruca kruha koja se bez problema prenosi amo tamo. Sve dalje bude nam sve izazovnije. Naravno da želimo i naravno da se nadamo da će prohodati, ali možemo si priuštiti sve nade polagati u to. Baš i ne. Snaga čovjeka može se povećavati, ali tu su genetika, prehrana, tjelovježba, ustrajnost i konzistentnost. S trenutnim rasporedom moramo jako puno truda uložiti u planiranje svakodnevice. Kako sad stvari stoje, teško nam je ubaciti sada 2 posvećen vježbanju. Jer svi mi znamo da to nije sad 2, nego više. Put u teretanu, zagrijavanje, jelo, pilo, vježba, hlađenje, tuširanje, put doma i ode cijelo popodne. Ali možemo i doma vježbati. Da, ali sve sile svijeta se udružuju da nam pomrse planove i unište seansu. Svi mi koji smo probali doma raditi bilo što za što je potrebna apsolutna posvećenost, znamo da je to nemoguće kad imate malo djecu. Ili djecu s poteškoćama u razvoju. Video dijelimo na 2 dijela, na fizičko i na mentalno zdravlje. I jedno i drugo je podjednako važno i vrlo često jedno pomaže drugome. Ali isto tako, ako jedno kaska vuče dolje ovo drugo. Da, nema smisla niti meni, ali ja nisam doktor niti znanstvenik, a znanost tako nalaže. Mentalno zdravlje. Ne moramo biti bolesni da bismo počeli brinuti o mentalnom zdravlju. Čak što više, odlični smo kandidati za burnout, za puknut i navući si koje kakve boleštine na sebe. Jer sigurno ste čuli, broj 1 razlog za one strašne bolesti je stres. I to ne onaj dobar stres, nego onaj naš katastrofalan stres i osjećaj nemoći. Ja se još uvijek borim sa svime time jer mi je prvo teško naći vremena za sebe, a ako ga i nađem, onda se prišulja onaj osjećaj krivnje i sebičnosti. Jer koliko ja imam vremena za sebe, točno toliko moja obitelj nema i sad se oni muče. Krivo. Na toplom su, pod krovom su, s punim frižiderom hrane, sa strujom i sa više zanimacije nego vremena. I apsolutno ništa im se neće desiti. Uzmimo za primjer one upute za katastrofu, na primjer u avionu. Piše prvo sebi stavi masku, a onda se pobrini za svoje i one oko tebe. Zato jer si ti najbitniji. Pa da, kako bi drugačije spasio svoje ako si u nesvijesti? Malo je dramatičan primjer, ali ima puno smisla. Koliko god mi to ne osjećamo direktno i nije opipljivo, to vrijeme za sebe, kad smo isključeni od te burne svakodnevice, sa svime što takav život na sebe veže, radi čuda za našu energiju. Auto na rezervi počne kašljati, računalo u battery safe modu radi sporije, lanac koji se ne podmaže bude puknuo. Nismo ni mi ništa drugačiji. Samo što nam je sve to s mentalnim zdravljem apstraktno. I to je samo taj dio. Kvalitetan san i prehrana pak rade čuda za energiju i motivaciju. Ovo nije još jedan video o motiviranju i o jutarnjoj rutini ili 10 stvari koje morate raditi ako želite postati i bla bla te gluposti. Gledamo influencere po internetu i osjećamo se krivima jer se ne budimo u 5 ujutro, ne trčimo maraton svaki drugi dan. Ti ljudi mogu svako jutro ići u teretanu i trčati.
Na primjer, Dave Goggins nije bio prisutan roditelj. John Cena nema djecu. I mi se onda u glavi uspoređujemo s takvima jer nas društvene mreže s takvima hrane. Zato radim ovaj video. Već 3 godine tražim rješenja za svoju situaciju i imam nekakve smjernice i savjete. Ajmo na drugi dio. Fizičko zdravlje. Odmah da se razumijemo, ja nemam sportsku pozadinu, ne mogu napraviti niti jedan zgib. Prvo da vidimo činjenice. Naša djeca rastu i budu sve teža. Našu djecu treba premještati i prenositi, a mi budemo sve stariji. Briga o nogama, leđima i tom koru postaje obaveza, a ne želja. Ruke i ramena i sve ostalo može, ali ovo je temelj. I ne treba vježbati sat vremena na dan jer to vrijeme nemamo. Svaka minuta za sebe je više nego ništa. I oni savjeti koji čitate da ako ne napravite barem 4 serija po 15 ponavljanja, nemate rezultat, to se ne može primijeniti na nas. Mi gradimo za održivost, a ne za plažu. Evo par sitnih vježbi koje obavezno trebamo odraditi barem 4 dana u tjednu. Nisam stručnjak i uvijek je bolje savjetovati se s njima. Ja samo govorim o svojoj situaciji. A moja situacija je dosta škakljiva jer imam velikih problema sa kičmom i operirao sam preponski bruh pred nekoliko godina. Tako da ja moram biti ekstra pažljiv. Evo onoga što ja radim. Sklek. Ako ne možete običan, počnite s onim na koljenima. Pripremu nemam. Kad stignem se bacim na pod i radim. Bez opreme, bez planiranja. Onda radim i plank i side plank, isto kao i kod skleka. Bacim se dolje i radim koliko stignem, barem 3-4 ponavljanja. A za leđa preporučam ovaj kanal. Stavit ću i link i dolje u opis. Ovaj čovjek je mene spasio i uzimajte njegove savjete opet s oprezom, jer pokazuje i početne vježbe nakon ozljede, ali i napredne vježbe, kad vam sve ovo početničko postane lagano. I njegov moto apsolutno možemo primijeniti na naš životni stil. Play the long game, odnosno uzmite si vremena i očekujte rezultate za 1-2. Nema preskakanja stepenica. I to su 3 stvari koje su meni temelj, jer vrlo često se ne radi o vježbama, nego o stavu i o uvjerenju. Treba si izgraditi taj mindset. Mindset koji govori moram brinuti o sebi, nema druge. I nemojte se sad opet osjećati onako kako sam govorio malo prije, demotivirano i ja nemam vremena za to. Nemam ni ja. Vrlo često se uhvatim da preskačem, da nisam dosljedan i da bez veze to sve radim, da nema to smisla, da bolje da se odmaram. Ali nije smak svijeta ako nešto ne odradim. Smak svijeta je ako se odustane, ako se ne vratim opet. I ako preskočim 2-3 puta, 4. put ipak odradim. To je taj long game i to je ta pobjeda. A hrana, možda još važnija od same tjelovježbe. A priprema hrane ne kompliciram. Nemam vremena biti master šef. Jednostavno pokušavam zdravo i brzo. Poanta je da se osjećam bolje, da imam više energije za svoje. Da, ako bi postojali šampioni u jedenju iz stresa i dosade, to smo mi roditelji djece s poteškoćama u razvoju, sigurno. Na primjer, ja kad sam s Petrom sam doma i kad odradimo te njegove vježbe i to sve kaj on treba, u kuhinji moram ugasiti svjetlo. Grickalice i gluposti nosim van da ne dođem u napast. Puno je bolje spriječiti nego očekivati od sebe disciplinu i motivaciju. Ako nemam što grickati, neću grickati. Ne dajemo dovoljnu težinu tome koliko je štetno za nas jesti gluposti. Ne samo da nam krade energiju, dodatno nam kompliciraju život koji je već ovako kompliciran. Nisam ja na strogoj dijeti, ne, nikako. Moja dijeta izgleda ovako. Ako prepoznajem to što jedem, pojest ću. Ako ne mogu skužiti što je sve unutra, probat ću ne jesti. I ključna riječ je probati. Nije smak svijeta ako sa kćerkom pojedem pola Kinder jaja, ali neću ih pojesti 5. To je ta razlika. Pijte puno vode, pojedite tu i tamo koje voće, jedite povrće, tu i tam piceka i govedinu i nemate straha. Evo, jučer baš sam smazao 4 languša prije spavanja. Znam da nisam trebao, ali nije smak svijeta. Još smo tu i živi smo. Nema onog da ili ne. Ako smo ove godine mrvicu bolje nego prošle, dobro je. Da, koja je poruka videa? Nije da vas motiviram ili da prikažem sebe da sam promijenio način života, da sam se preporodio, nego
Jedino što je stvarno bitno je ne odustati. I ne se mučiti ako u nečemu ne uspijemo ili zakažemo. Bitno je opet se vratiti na put koji smo se zacrtali. Dajte mi napišite, molim vas, što vi radite ili što biste željeli raditi u vezi svega toga i koje probleme vi imate. Jer čim velite to na glas, bude rješenja puno jasnija. I za kraj, evo ga, jedan zgib nakon 4 mjeseca. Nekome je to smiješno. Meni je to Mount Everest. Nisam još tamo di želim biti, ovo sve ide puževim korakom, ali ide. I to je ta poruka koju želim poslati. Nije bitno koliko brzo napredujemo, bitno je da se ne odustaje. Ako ja s ovim leđima i ovim rasporedom mogu uloviti 15 minuta za sebe, onda možeš i ti. #David Goggins. Da, snimamo. Ide.